Poštovani gledatelji, dobar dan, počinju Blic vijesti. Karičari su jučer dignuli bunu zbog uklanjanja pregrade između ceste i pretovarne zone na Pločama, kao i najavljenog smanjivanja prostora gdje obavljaju posao. Nakon što su gradske butige, placa i ugostitelji ostali bez robe, grad je najavio kažnjavanje koncesionara s 3000 kuna, a zbog neobavljenog posla. Je li danas dostava tekla glatko? Pogledajte. Jes, znači postigli smo taj dogovor da više, jer oni su htjeli dolje da budemo dok se uređiva pretovarna zona iza Kneževa dvora i to nama je bilo neprihvatljivo. Pa su oni promijenili sa lokaciju ovdje da stojimo ispod gimnazije i to dok se sve ne uredi, je li tako, ta je pretovarna zona, kako su oni zamislili. A onda taj dio mali koji će nam ostati, mi ćemo kasnije vidjeti hoćemo li se moći smjestiti ili nećemo. Ako se ne budemo mogli smjestiti, najvjerojatnije ili će jedan ići čaj, ili će oba dvojica, neko će, jer ne možemo, ako ne možemo stanuti normalno, onda nećemo moći ni raditi. Više o ovoj temi u našim vijestima u 17.30. Na društvenim mrežama građani su negodovali zbog stanja pločnika pokraj Platske ulice. Pločnik je devastiran, s obzirom na velik broj turista i domaćih koji tu prolaze, građani kažu kako je samo pitanje vremena kada će se ovdje netko ozlijediti. Evo što nas sve kažu iz gradskog kotara Pile Kono. 2020. godine je uređen kameni pločnik ulice Branitelja Dubrovnika i to od platoa Pile sve do ženskog đačkog doma. Tako da ovo se radi o novonastalom oštećenju, najvjerovatnije uslijed radova nastalih od privatnog izvođača koji radi uređenje obližnje kuće. Komunalno redarstvo je još prošli tjedan izdalo nalog za vraćanjem izvođača i učinjenja uvid stanja. Nama je žao za neugodnosti koje imaju svi prolaznici i posebno okolni stanari i ukazujemo i molimo na oprez dok se ne izvrši naloženi popravak. Ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs u Dubrovniku je komentirao kako je sve više takozvanih lažnih odlikaša, pa je najavio kako će se provjeravati rad nastavnika i ravnatelja, a kako bi se ova informacija provjerila. Što na sve kažu dubrovački prosvjetari i ima li i u Dubrovniku lažnih odlikaša? Pa ja nisam primijetila baš tu neku poplavu odlikaša u vrijeme pandemije i neku razliku među učenicima koji su se upisivali prije 2 godine i koji su se upisivali u zadnje 2 godine. Znači, svi su dođu sa izvrsnim ocjenama, možda iza nekih petica u nekim predmetima tu ne stoji baš točno takvo znanje, ali nakon proteka nekog određenog perioda, jednog polugodišta ili prve godine, se uspiju snaći, popuniti te rupe, tako da su svi naši učenici stvarno izvrsni. Hrvatska je, za razliku od svih drugih zemalja, imala najmanji broj dana, odnosno tjedana, provedenih online što se tiče učenja u školama. I tu smo zaista prvi na rang listi svjetske zdravstvene, ponosni smo na to i mislim da je to u redu. Da li je bilo popuštanja, možda nekakvog ležernijeg pristupa ocjenjivanju, vjerojatno je bilo. Ja mislim da je tog ležernijeg pristupa ocjenjivanju bilo više one godine prije, kad je pandemija sama počela, kad još uvijek nisu bili uspostavili sve zajedno. Sad mislim da je to nešto malo manje, iako, naravno, svi su radili u otežanim okolnostima i nije to tako jednostavno. U protekla 24 sata imamo 612 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 2910. Među njima je 229 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 5 pacijenata. Preminule su 4 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 69 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Oporavilo se 45 osoba. U posljednjih 48 sati obrađeno je 168 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik trenutačno je hospitalizirano 10 osoba pozitivnih na koronavirus. Jedan pacijent zahtjeva intenzivno liječenje te je na respiratoru. S početkom sezone i velikih vrućina važno je prekontrolirati zdravstveno stanje. To je danas našim sugrađanima omogućio Crveni križ Dubrovnik, čiji su volonteri zajedno s učenicima medicinske škole
mjerili cukar i tlak. Danas ne toliko, ove druge pute je bilo stvarno zainteresiranih i bilo je dosta problematičnih tlakova i cukara visokih i tako. A mnogima skoči tlak iz raznih razloga, kao kad na Stradunu ugledaju razgoličene turiste. S vrućinama i sezonom iz grada često stižu i fotografije turista koji su bez majica ili u tangicama džiravaju unutar zidina. Ono što mnogi od njih ne znaju je kako bi to zadovoljstvo mogli platiti i 1000 kuna. Odluka o komunalnom redu grada Dubrovnika propisuje da ako pojedinci hodaju u staroj jezgri goli, bez dijela odjeće ili u kupačem, za to mogu platiti kaznu. Sukladno odluci o komunalnom redu propisano je da se bez odjeće ili određenog dijela odjeće unutar stare gradske jezgre ne smije šetati. Tu se prvenstveno misli na primjerice bikini koji kod djevojaka, žena, odnosno bez gornjeg dijela majice kod muškaraca, i to su glavno strani državljani. Naši sugrađani znaju da to nije dopušteno i toga se pridržavaju, dok strani državljani zapravo ne znaju da je to zabranjeno. Mi to razumijemo u potpunosti i apsolutno smo fleksibilni. U ljetnom kinu Slavica premijerno je prikazan film Baci se na pod, dugometražni prvijenac glumice Nine Violić, koja je uz ostatak filmske ekipe gostovala u Dubrovniku. Ova intimna drama prati posljednje trenutke zafrkancije, nježnosti i apsurda prije rastanka jedne obitelji. Dok se roditelji bave zamjeranjima i prebacivanjem krivnje, 6-godišnji sin svoj svijet gradi kroz igru. U filmu se isti događaj prikazuje iz 3 različite perspektive, tako da gledatelj postupno upoznaje osobne istine svakog člana obitelji. Supruga igra Goran Bogdan, jedan od najistaknutijih glumaca svoje generacije, dok sina tumači debitant Bruno Frketić-Bajić. U ulozi tetke pojavljuje se Lide Long, američko-francuska glumica, učiteljica glume, redateljica, spisateljica i voditeljica radionica kazališnog klauna. Nina Violić potpisuje film kao scenaristica i redateljica, te u njemu tumači jednu od glavnih uloga. A gošća emisije na dnevnoj bazi upravo je scenaristica i redateljica filma, poznata hrvatska glumica Nina Violić. A ovo je neka baš osobna, jako osobna priča i strašno mi je stalo kako ljudi primaju film, da li sam sa svim što sam htjela doprela do ljudi, da li su shvatili što sam htjela reći, da li su im momenti koji su nježni, jednako nježni i meni, koji su smiješni, jednako... Tako, jako mi je negdje ta pozicija osobna, imam osjećaj da je puno osobnija. Plesači studija 3V sinoć su na Stradunu iznenadili prolaznike flash mobom. Flash mob je skupina ljudi koja se iznenada sastane na dogovorenom mjestu, izvode performans u kratkom vremenu, a zatim se raziđu. Obično su ciljevi zabava, satira ili umjetnički performans. Na Stradunu su plesači izveli flash mob u trajanju od 4 minute, u kojima su saželi u jednoj koreografiji 7 plesnih razdoblja, te istovremeno i najavili nadolazeću plesnu predstavu. Ovu nedjelju 26. lipnja u 20 sati polaznici plesnog studija 3V zaplesat će u sportskoj dvorani. Izvest će edukativnu predstavu Plesni stilovi kroz stoljeća, koja obuhvaća 18 koreografija, od kojih je svaka izvedena u plesnom stilu koji je obilježio određeno razdoblje od srednjeg vijeka sve do danas. Sport. Nakon izjednačenog rezultata s Grčkom, hrvatska vaterpolo reprezentacija upisala je i prvu pobjedu na svjetskom prvenstvu u Mađarskoj. Svladali su Njemačku rezultatom 13-9. Imale su barakude 8-2 na poluvremenu. Njemci se u zadnjoj četvrtini vraćaju u susret, no na kraju zaslužena pobjeda izabranika Ivice Tucka. Zadnji dvoboj skupine B igraju u subotu kada je protivnik Japan. Ušli smo dobro, da pače odlično, nismo dali Njemcima prevelike šanse i onda smo ušli u neku nervozu, nepotrebno smo žurili, promašali neke zicere i Njemci su nam se malo približili, ali mislim da smo na kraju mirno priveli utakmicu kraju.
i sad se okrećemo sljedećoj utakmici koja je važnija od ove, kao i svaka ona sljedeća, i treba dobiti Japana, sasvim različiti vaterpolo nego bilo koja ovdje europska država, i to je nešto što treba posebno pripremiti, utakmicu protiv njih i taktiku, i bit će ovoga sigurno teško, ali mislim da ovoga smo spremni za to. Većinom sunčano i u ostatku dana, slijedi vremenska prognoza. Danas većinom sunčano, mjestimice uz umjerenu naoblaku i dalje nestabilno. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i jugoistočni, na Jadranu i južni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom do 32 Celzijeva stupnja. Temperatura mora iznosi 24. Lapad 27, Gruži, Cavtat 28, Mokošica, Gorica i Župa Dubrovačka 29, te Gruda 32 Celzijeva stupnja. Korčula i Lastovo 30 stupnjeva, Trsteno 28, Mljet 27, Ploče i Metković 31, te Ston 29 Celzijevih stupnjeva. Subota će biti pretežno sunčana, povremeno uz umjerenu naoblaku. Uz jači razvoj oblaka, lokalni pljuskovi i grmljavina mogući su ponajprije u drugom dijelu dana, u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu, no ne mogu se u potpunosti isključiti ni u Dalmaciji. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i južni, na Jadranu i sjeverozapadni. Najveće dnevne temperature zraka između 28 i 31 Celzijev stupanj. Pretežno sunčano i vruće i u nedjelju, a noći će biti sve toplije. Na Jadranu slab do umjeren jugozapadni i sjeverozapadni vjetar, ujutro uz obalu burin. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic vijestima. Budite uz naše vijesti od 17.30. Lijep pozdrav!